Odgovore na ova pitanja potražit ćemo kod ministrice vanjskih poslova Marije Pejčinović-Burić. Ministrice, dobro večer i dobrodošli u RTL Danas. Evo, Slovenci su počeli ispisivati kazne ribarima, kao što vidimo. Ključno pitanje, kako će ih Hrvatska zaštititi? Pa Hrvatska u ovom trenutku sa svojim kolegama u Sloveniji razmjenjuje medijski i diplomatska priopćenja i izjave. Mislimo da je u ovom trenutku, dakle, nema direktnog izravnog dijaloga. Ono što mi vjerujemo je da nema zapravo drugog rješenja nego da se vratimo za stol, da razgovaramo. Dakle, dijalog je jedini način da se ovo otvoreno granično pitanje riješi. I u tom smislu, iako su se sad podigle malo i temperatura i tenzije i tako dalje, jer je Slovenija najavila da će jednostrano primjenjivati odluku, mi ponavljamo i u tom smislu smo slali i poruke slovenskoj strani, dakle, prema međunarodnom pravu, prema međunarodnim odnosima između dvije država, nema jednostrane primjene oko granične crte. Dakle, oko bilo kakvog rješenja moramo se dogovoriti i prije ili kasnije sjesti za stol. Utoliko je potrebna jedna vrsta fleksibilnosti u odnosima s obje strane i mi zapravo inzistiramo na tome da nađemo rješenja koja su dobra i za dvije države, ali poglavito za ljude koji žive sa jedne i druge strane granice. Ali vidjeli ste stanje na terenu. Ribari traže zaštitu upravo zbog tih kazni. Planira li Hrvatska neke protumjere? Evo, vaš kolega Božinović danas je i najavio da će Hrvatska znati odgovoriti ako Slovenija bude provodila jednostrane poteze. Mislim da se moramo vratiti na početak. Hrvatski teritorij je jednak kakav je bio 1991. godine. Dakle, granična crta je ona crta koja je utvrđena 1991. Prema tome, na terenu se ništa nije desilo. Ove najave sa slovenske strane kojima oni prijete da će neke postupke provoditi prema našim ribarima su potpuno neprimjerene, besmislene. Dakle, radi se o hrvatskom teritoriju neprijeporno i nikakvi slovenski zakoni se ne mogu implementirati na teritoriju Republike Hrvatske. Koje bi bile protumjere Hrvatske? Pa mi razgovaramo, ovih dana ćemo imati razgovore sa ribarima da ih umirimo, jer mislimo da je to sad prva stvar koja je važna. Kada je taj razgovor, granicu, ako možete reći? Taj razgovor će biti u četvrtak u Ministarstvu poljoprivrede, bit će nekoliko resora i u tome ćemo otvoriti sva moguća pitanja koja su na stolu. Međutim, ponavljam, nema primjene zakonodavstva Slovenije na teritoriju Republike Hrvatske, utoliko ni te kazne nisu moguće i mislim da ove najave koje dolaze sa slovenske strane, nadamo se da će ostati na najavama, jer inače ukoliko bi se to primjenjivalo, onda bi to značilo promjena ili pokušaj promjene nasilnim sredstvima na terenu, a to svakako prema međunarodnom pravu nije dozvoljeno. A kako bi Hrvatska odgovorila u tom slučaju? Pa Hrvatska će se zaštititi svim sredstvima koje ima. Mi kontroliramo, naše sve službe kontroliraju prema svojoj jurisdikciji naš državni teritorij. Dakle, policija, kada naši ribari budu upozoreni od strane policije slovenske na našoj strani, oni stanu, brane naše ribare. Dakle, u ovoj fazi mislimo da nije dobro izazivati incidente. Mi nećemo jednostrano ništa poduzimati. Molili smo i tražili i slovensku stranu da to ne radi. Nadamo se da će ostati na tome. Još uvijek se nije ništa dogodilo da možemo to proglasiti jednostranim incidentom i mislimo da se zapravo moramo vratiti za stol. Recite samo, zapravo iz ovog što ste sad rekli, proizlazi da se ne razgovara trenutno, čak i na nekoj diplomatskoj razini. Zapravo razgovora nema u ovom trenutku. Pa razgovora je bilo zadnjih 6 mjeseci, bila su 2 na vrlo visokoj razini, bilo je 7 ekspertskih razgovora, zadnji je na visokoj razini bio u drugoj polovici prosinca u Zagrebu. Dakle, u ovoj fazi Slovenija najavljuje da će provesti arbitražnu presudu. Mi ostajemo kod našeg stava da je to nemoguće i da je jedini put da se ovo otvoreno pitanje riješi dijalog i očekujemo i sa slovenske strane da to shvati i da zapravo shvati da je to najbolje za jednu i drugu stranu. I samo još vrlo kratko, hoće li spor sa Slovencima po vašem mišljenju biti riješen do hrvatskog predsjedanja EU 2020? Pa nadamo se da hoće, jer je i ova arbitražna presuda koju mi ne prihvaćamo svela slovenske nerealne zahtjeve kojih je jako puno bilo u realnije okvire i vjerujemo da je to dobra podloga na koje se može temeljem protokola koji smo predložili slovenskoj strani kada je bila ovdje, to je jedan kompromisni način rješavanja, da možemo doći do dogovora. Obzirom na dugo razdoblje u kom se pokušavalo doći do rješenja, ima puno dobrih stvari koje su se u ovom procesu iskristalizirale i mislimo da sa dobrom voljom s jedne i s druge strane, sa jednim korakom ili dva s jedne i s druge strane, možemo relativno brzo doći do odgovarajućeg rješenja. Dobro, vidjet ćemo ministrice, hvala vam na ovom razgovoru i na gostovanju u RTL Danas.